Dobar dan, analizirajmo problemski zadatak animacije automobila u kojemu imamo problem okretanja kotača automobila. Što ćemo pojasniti posebnim videom u kojem će biti obrađen logo programski kod koji će nas dovesti do toga da se kotači automobila doista okreću. U našem slučaju imamo najprije rješenje pokretanja čitavog automobila, što smo sada vidjeli, i pri tome smo primijetili da se kotači zapravo ne okreću, već zajedno sa čitavim automobilom, sa šasijom, pokreću. U uređivaču teksta, editoru loga, vidimo tri procedure. Jedna je super procedura, auto, i druge dvije procedure su kotač i šasija, s time da naravno ne smijemo za nazive procedura rabiti naša slova. Kao što vidimo, super procedura pokreće 20 puta zahvaljujući repeat komandi, najprije proceduru šasija ili sasija, a zatim proceduru kotač. Dakle, 20 puta. Naravno, mi ćemo provjeriti kako nam dosadašnji program funkcionira na način da kliknemo na datoteka i izaberemo spremi i izlaz ili kraticom Ctrl plus D. Ako upišemo auto, podsjećam da ne treba pisati velikim tiskanim slovima, jer je to logu potpuno svejedno. Ako pritisnemo Enter, dobit ćemo simulaciju pokretanja automobila. Primijetimo još jednom da se zapravo kotači nisu okretali, tako da je simulacija nepotpuna. Pokrenemo još jednom i vidimo opet kako se kotači ne pokreću. Ili ne okreću zapravo, a pokreću se zajedno sa šasijom automobila. Analizirajmo drugi primjer gdje smo odvojili samo kotač i prikazali na koji način možemo pomicati samo kotač. Međutim, također ovdje nemamo samu rotaciju koja je željena u našoj animaciji. Ključna komanda za razumijevanje načina kako ćemo riješiti rotaciju je komanda set H ili set heading. Ona okreće kornjačinu glavu ili heading prema 270. stupnju u kornjačinom svijetu, znači nulti stupanj je sjever, istok je 90. stupanj, jug je 180. stupanj, zapad je naravno 270. stupanj. Dakle, kornjače će se okrenuti za 270 stupnjeva, to jest prema zapadu, i na taj način će biti usmjerena konstantno prema zapadu. Ako pogledamo podrobnije, imamo dva cirkla ili dvije komande koje crtaju kružnicu, jedna je od 100 koraka ili piksela, druga je od 90 koraka
ili piksela i repeat 8 crta ono što bi trebali okretati, a to su felge ili šipke samog kotača. Pogledajmo kako sve to funkcionira. Znači, datoteka spremi i izađi i sada pokrećemo onu proceduru koja je super procedura u ovom našem slučaju. Ukoliko ste zaboravili koje sve procedure postoje u memoriji loga, možemo napisati komandu POTT ili print out titles. Ispišite nazive procedura. Dakle, ovdje jednostavno imamo zapravo u logu, u memoriji loga, samo dvije procedure. Jedna je AAA, druga je kotac. Pretpostavljamo koja procedura je super procedura, dakle AAA, i pokrenemo na izvođenje program. Kao što smo vidjeli, dogodilo se pokretanje kotača, ali ne i okretanje kotača. Ukoliko okrenemo kornjaču za 45 stupnjeva u desno i pokrenemo ponovo proceduru, super proceduru AAA koja pokreće čitav program, pitanje je u kom smjeru će se pokretati ovaj kotač. Ukoliko ste mislili da će ići koso prema gore, znači u smjeru sjeverozapada, pogriješili ste zato jer će se nastaviti kretati prema zapadu. Zbog čega je to tako? Jer ako pogledamo malo ponovo i analiziramo dvije procedure, onda primjećujemo da je kad god se pokrenuo kotač, je set heading, bez obzira na trenutnu poziciju kornjačine glave ili heading, ona okrenuta u smjeru 270 stupnjeva, to jest u smjeru zapada. Ukoliko želimo postići to da se promijeni smjer kretanja kotača, onda ćemo naravno promijeniti ulazni podatak 270 i stavit ćemo ga negdje na recimo 290. Sada smo okrenuli heading kornjače prema 290. stupnju. Pogledajmo kako se izvodi sada procedura AAA. Dakle, ukoliko izbrišemo ekran i ponovo pokrenemo proceduru, super proceduru AAA, onda ćemo iz te trenutačne pozicije kornjače imati uspinjanje, idemo ga tako nazvat, kotača prema 290. stupnju. Na taj način možemo regulirati koliki je nagib pokretanja kotača. Naša zadaća je spojiti dva primjera koje smo analizirali u jedan konačni primjer koji će zaista pokretati šasiju automobila i okretati kotač. Kako bismo to mogli izvesti, moramo uvesti potrebu make komande koja će stvarati globalne varijable koje će nam pomoći da riješimo ovaj problem. Hvala na pažnji.